Dobrodošli u vijesti CMC televizije. Uz vani novi spot još vam donosimo. Ed Sheeran obratio se hrvatskoj publici i zahvalio na vjernosti. Badnjak na CMC-u. Mate Bulić i grupa Emanuel u emisiji Kafe. Vana govori o protekloj godini te pjesmi Najbolji ljudi, čiji vam spot premijerno prikazujemo. I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too. I'm in love with your body. Prema podacima Hrvatske diskografske udruge, album Divide Eda Sheerana najprodavanije je inozemno izdanje u Hrvatskoj. Silvije Varga, član upravnog odbora HDU-a i direktor Dancing Bear-a, uručio mu je ovo priznanje u Austriji na ekskluzivnom tajnom koncertu za odabrane fanove. Na priznanju se Sheeran osobno zahvalio hrvatskim obožavateljima. Croatia, dobar dan, vala for this fucking amazing award. The best-selling international album. It's pretty amazing. I can't wait to come over to Croatia. I've never been there, so I'm looking forward to going. I've just learned some words, and yeah, thank you for enjoying my music. This is my first ever plaque from Croatia. You guys rule. I'm in love with your body. Every day discovering something brand new. Podsjetimo, Hrvatska diskografska udruga 12. prosinca dodijelila je priznanja za najuspješnije glazbene uratke u protekloj godini na osnovu podataka dobivenih s nacionalnih top listi radijskog emitiranja HR Top 40 i službenih top lista prodaje albuma. Najprodavaniji domaći album godine je Moderna žena Jelene Rozge, dok je u kategoriji inozemnih izdanja najprodavaniji upravo Ed Sheeran s albumom Divide. Jedan od najpopularnijih izvođača zabavne glazbe Mate Bulić i jedan od najtraženijih duhovnih bendova Emanuel udružili su snage te zajedno zapjevali na snimanju emisije Kafe, koju možete pogledati na Badnjak. Jako je lijepo, jako nam je drago kada imamo prilike doći na ovu ploču, doći i u tvoju emisiju i za sve ove ljude koji su onako u prolazu, da im nabacimo neku lijepu misao, neku lijepu riječ, neku lijepu pjesmu, i drago nam je što eto oni to prepoznaju i često pjevaju s nama. Sve što mogu odavno sam dao, uvijek i sve darove sam slao. A Emanuel je zapjevao i na novom Matinom albumu Sretan Božić, moj narode, koji je ujedno njegov prvi album božićnih pjesama. Osim najavnog singla, autorske pjesme Božić u tuđini, na albumu se nalaze i obrade poznatih tradicionalnih božićnih melodija. Gospodin institucija, i stvarno bio mi je, mogu reći, užitak na kraju cijele priče raditi s njim. Totalno jedna stvar u kojoj se iskreno nisam znao kako ću se snaći, ali išli smo zajedno kroz taj period. Mate je bio podrška meni i ja njemu i mislim da smo napravili jako dobru stvar. Odnosno, ne da mislim, nego znam da smo napravili jako dobar album koji će trajati i koji će donijeti onu pravu božićnu poruku u mnoge domove. Mate je na spomenutom albumu, osim Emanuela, ugostio i Peru Galića, Ivanu Marić, sestre Palić te vokaliste Svetog Josipa. Sve božićne pjesme su mi drage na svoj način, ali ima jedna koja se zove U sve vrijeme godišta, ali je napjev iz mog kraja. Dakle, pamtim to još kao dijete, kao klinac od 5-6 godina pa do nekakvih tamo 15-ak. To je nešto što mi je punilo emocijom i držalo me od Božića do Božića. Gledajte CMC televiziju na Badnjak od 16 sati, ide emisija Kafe, kada smo se Emanuelci i Mate Bulić družili u Bogovićevoj u Novoj Ploči. Dragi moji, ja sam Mate Bulić, zamoljavam vas na sami Badnjak u 16 sati, pogledajte emisiju Kafe. Lijepi pozdrav. Zašto ne bi bilo teško kada čuješ kako pričam? Ovog puta imam sreće pa me voli nitko tebi sličan.
Do kraja godine ostalo je još desetak dana. O godini koju ispraćamo razgovarali smo s jednom od naših najpopularnijih pjevačica, Vanom. Iza nje je više nego uspješna 2017. Lijepo mi je tako nekako krenula sa tom pjesmom Izmiješane boje, negdje sam ju, mislim, znam točno kad sam ju lansirala, 22. I baš me iznenadila, ne toliko sa time da je bila 51 na broju 1 vrčenosti, nego kad dođem negdje pjevat, publika upjeva, tako da. A na kraju se ispostavila da je među 10 najvrčenijih pjesama prošle godine. Kako da pjevam preko volje, još je dobro, ali je bilo bolje, još je dobro, ali je bilo bolje. Ja sam mislila iskreno kad sam je pustila u život da će to biti dio noćnog programa na radijskim postajama, jer je tako zamišljena. Nije tako zamišljena, ali tako je zvučala. Ali evo, tako je ispala. Ja sam mislila, ko zna kako će to ljudi, će možda od mene očekivati nešto. A ja ono, nima nešto. Na kraju, naravno, čovjek uvijek iznenadi. Evo, reakcija publike. Nakon Izmiješanih boja uslijedila je pjesma Tragom tvojih tragova, koju je otpjevala zajedno s mladom pjevačicom Žažom. Upravo taj duet mnogi smatraju vokalnom suradnjom godine. To je bilo ljeto bez sportskih događaja, što je za mene sportskog fana dosta dosadno, moram priznati bilo. Ali onda smo se evo, potrudili malo da ovaj kraj godine zapaprimo i zabiberimo. Evo duet sa Žažom koji luduje po traženosti. 2017. godinu Vana zaključuje u dobrom ritmu s novom pjesmom za koju vam spot premijerno donosimo na kraju današnjih vijesti. To je isto moja autorska pjesma koja će biti na Zagrebačkom festivalu u siječnju. Na 65. Zagrebačkom festivalu bit će još jedna Vanina pjesma. Ono što mi se dogodilo jako zgodno, što je prvi puta da je neko drugi snimao moju autorsku pjesmu, Cure pod imenom Frajle. Su snimili moju pjesmu Neidi i s tim sam oduševljena jer je zazvučalo iznad svih mojih očekivanja i jako sam s tim zadovoljna. Glavna želja za 2018. u skladu je s njezinim strastvenim navijanjem za hrvatsku nogometnu reprezentaciju. Želim da prođemo grupu nogometnu u Rusiji. Pa ja isto, evo, ja se nisam objesna, mislim da ovo kako mi život podario. Ono, ja volim reći, citirati Džibu koji je rekao da ili uspiješ u životu ili ti uspije život. Ja bih više voljela da mi uspije život, što uključuje puno veći angažman. Tako da sve kak je do sad, neka tako i bude sljedeće godine. Premijera spota Vanine autorske pjesme Najbolji ljudi. Ako ste toliko sretni, ako stvarno ste savršen par, zašto sjediš sad tu pored mene i glumiš da s vama je gotova stvar? Jedno drugome vjerni, bili mogli to ja i ti. Zašto igraš tu opasnu igru kad znaš da te moram pobjediti? Nemoj se braniti, neka bude. Samo
sam tražila nekog za sreću, a sreća je htjela da to budeš ti. Htjela da to budeš ti.